Lijep pozdrav, pratite Minut vijesti. Danas u 13 sati na mezarju Rakita bit će ukopano 11 identificiranih Vlaseničana. Ovo je 11. kolektivni ukop nestalih i ubijenih osoba sa područja Vlasenice. U memorijalnom kompleksu Rakita do sada je ukopano 328 žrtava, a još se traga za posmrtnim ostacima oko 1000 nestalih osoba. SDA, SDP i Stranka za Bosnu i Hercegovinu najoštrije su osudili donošenje odluke o provjeri prebivališta povratnika u Republiku Srpsku. Ovo je protuustavno i antidejtonsko djelovanje, navode, te pozivaju visokoga predstavnika da suspendira odluku. Ako u idućem razdoblju policija Republike Srpske bude provjeravala prebivalište, sve što trebaju povratnici uraditi je pokazati identifikacioni dokument, sve drugo je, ističu, kršenje zakona. Svoju zabrinutost jednostranim potezom vlasti Republike Srpske izrazili su i OHR i američka ambasada u Sarajevu. Naveli su među ostalim da je prebivalište osjetljivo pitanje koje je regulirano državnim zakonom. Iz američke ambasade apeliraju na BH zakonodavce da vode računa o građanskim pravima koja su zagarantirana državljanima. Gledali ste Minut vijesti.